Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. U Babinoj Gredi je proteklog vikenda upriličena manifestacija pod nazivom Nema sela nad Babine Grede. Sama manifestacija koja se zove Nema sela nad Babine Grede daje i svakom načelniku veliki zadatak i veliku obavezu da to sve zajedno sa svojim suradnicima odradi. Prije svega ovdje bi se zahvalio svim udrugama koje su učestvovali na ovoj manifestaciji Nema sela nad Babine Grede i ono što me izuzetno čini ponosnim da evo uz pomoć i vaše televizije i svih elektronskih medija sve više i više gostiju turista dolaze u Babinu Gredu. Tako i ovo današnje otvaranje interpretacijskog centra je u stvari jedna dobra poruka. Dragi moji gledatelji, prijatelji Babine Grede, moćete doći ovdje na interpretacijski centar, moćete kušati sve naše domaće delicije, domaća jela i sve ono što želite moćete preko naše web stranice, web shopa iz interpretacijskog centra naručiti. Od paprike, od brašna, od tikvica, od domaćih proizvoda, kulina, sira, vina, do suvenira koje rade naše udruge žena, malih lijepih torbica. Evo, vi ćete to i najposlije snimiti sve što se radi u suvenirnici. Jednostavno, dođite i vidite i doživite Babinu Gredu ili ćete imati priliku na hipodromu iznajmiti i konja za jahanje, ali svakako i modernije nešto što općina ima elektrobicikla, moćete obići uži dio centra Babine Grede, otići u našu crkvu koja je prekrasno uređena, u našu knjižnicu i moćete doživiti na Babinu Gredu na jedan sasvim drugačiji način. U svakom slučaju, nisam ja ovdje zbog sebe i zbog općine. Babina Greda je mjesto od 3,5-4 tisuće stanovnika. Svaka populacijska dob ima svoje potrebe, kako ono najmanje dijete za pelenama, tako i ovi najstariji u trećoj životnoj dobi. Jednostavno, to je posao načelnika, da živite sa svima, da dijelite i dobro i zlo. I najposlije, ako niste pristupačni ljudima, a ljudi moraju shvatiti, to je moj posao i moje poslanje kao naš, nije općina moja, nego općina je naša. I ako se čovjek koji živi u Babinoj Gredi ili budući ulagač ne osjeća dobro i nije dobro došao i ne osjeća srdačnost, ljubav da ovo selo živi, jednostavno nećemo doći do onoga krajnjeg cilja da Babina Greda bude mjesto useljavanja, a ne iseljavanja. Moram priznati da avion koji je sletio u Osijek direktno iz Bazela, bilo je 80% Babogredaca i gostiju koji su došli upravo zbog manifestacije. Ipak se u Slavoniju nešto dešava i kreće. Nije sve negativno. Moramo svi imati druge ciljeve, druge ideje. I ne možemo samo pričati o negativnostima, moramo i mi koji obnašamo odgovorne dužnosti ulijevati povjerenje ljudima da je Hrvatska pozitivna. Gradonačelnik distrikta Brčko upriličio je danas prijem za igrače, trenere i rukovodstvo rukometnog kluba Jedinstvo 2015. Ovo je način da na neki način odamo i priznanje uspješnim sportistima na prostoru distrikta Brčko. Naravno, drugi dio tog priznanja se očekuje kroz sistemska ili zakonska rješenja gdje bismo na neki način uspješne sportiste trebali da podržimo u daljem njihovom napretku i to je nekakav domaći zadatak za sve nas ovdje u distriktu Brčko da uspješnim klubovima omogućimo prije svega bolje uslove za rad, a onda i uslove za takmičenje i dalji napredak, što da ne i do Premijer lige Bosne i Hercegovine. Naravno, priča o sportu u distriktu Brčko, naročito u kolektivima koji okupljaju mlade igrače i ne završava se samo na sportskim uspjesima, prije svega to je jedan odgovoran rad sa djecom, omladinom koji na taj način bivaju odvučeni od ulice i usmjereni u jedan zdrav sportski život. I to je svakako činjenica zbog koje svim ovim sportskim klubovima koji okupljaju, učlanjuju djecu, a rukometni klub Jedinstvo ima negdje preko 100 članova, naravno treba im odati priznanje i opet ponavljam, to je obaveza za nas da podržimo njihov rad i meni je danas zadovoljstvo što sam bio u društvu sa ovim mladim uspješnim sportistima i naravno činit ću to i u buduće sa drugim kolektivima koji zaslužuju pažnju. Mi imamo
sljedeći zadatak i cilj u našem klubu, a to je Premier Liga Bosne i Hercegovine. Budžet je takav kakav je, međutim, radimo u skladu sa njim i težimo da omogućimo ostvarenje tog cilja i sa tako malim budžetom. A to se može samo radom, trudom i zalaganjem. Dakle, imamo taj broj djece, talenata ima uvijek, samo treba da se radi s njima i ovi što nisu talenti, njima treba malo vremena, ali kroz godinu, dvije, tri, njihov rad i zalaganje dođe do izražaja, tako da nadamo se da će u naredne dvije, tri godine imati jedan stabilan rukometni klub u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Treniram rukomet četiri kusur godine. Od samog početka posjećivao sam razne kampove, radio sa vrhunskim trenerima, upoznao sam dosta vrhunskih igrača. Moji uspjesi u rukometu su, kao na primjer, reprezentacija rukometnog kampa Rastimo već drugu godinu i ulazak u prvu ligu sa prvim timom. Medicinski fakulteti Sveučilišta u Mostaru i Splitu te Sveučilišna klinička bolnica Mostar potpisali su ugovor o suradnji na provedbi IPA europskog projekta pod nazivom Medicina spavanja. Ukupna vrijednost projekta je oko 480 tisuća eura, od čega će Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Splitu pripasti 290 tisuća eura. Ostatak novčanih sredstava će biti ravnomjerno raspodijeljen između Sveučilišne kliničke bolnice Mostar i Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Poremećaj spavanja ili bolesti spavanja ima ih 82 po međunarodnoj klasifikaciji i zaista ovim projektom Mostar postaje centar, to budite uvjereni. Ja sam neko ko se bavi ovim problemom na razini Europske unije i znam situaciju u čitavoj Europi, ovo je zapravo prvi takav centar i ovim Mostar postaje lider ove značajne medicinske problematike. Ovo je prvi ovakav projekt koji je stigao na Medicinski fakultet Sveučilišta u Mostaru i od povijesnog je značaja za ovu visokoobrazovnu instituciju. Ja mogu reći da smo mi odmah kad smo bili u igri za ovaj projekt osnovali Ured za znanost, što će reći da smo preozbiljno shvatili ovaj i ovakve projekte i nastojimo da kao prvi se organiziramo u tom smislu da bismo sutra poslužili svima u BH kao voditelji jedne ovakve misije. Važnost ovog projekta od iznimnog je značaja i za Sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar. Problem spavanja, o čemu će govoriti profesor Đogar stručno, je nešto što smo mi uvidjeli i počeli raditi u našoj bolnici već prije 5-6 godina. Mi imamo odjel kojeg, dakle, naravno stručno prati i pomaže profesor Đogaš, ali mi imamo i svoj domaći kadar već koji je u tome educiran i radi. Imamo doktora koji je završio specijalizaciju i bavi se upravo ovim problemom. Znači, mi samo nastavljamo, a ono što ćemo ovdje iskoristiti je to da ćemo dobiti onu opremu koju nemamo, da možemo taj posao zaokružiti. A o kakvoj opremi je riječ, kazao nam je profesor doktor Zoran Đogaš. Dakle, radi se o dijagnostičkim uređajima koji su nužni da bi se utvrdilo je li čovjek ima neki poremećaj spavanja ili ne, primarno tome poremećaj disanja tijekom spavanja. Mi smo već u pripremi ovog projekta nabavili neku preliminarnu opremu i ona već postoji u sveučilišnoj kliničkoj bolnici ovdje u Mostaru pri klinici za ORL i maksilofacijalnu kirurgiju, tako da mi već dio znanja imamo i dio opreme imamo. Sve mi ćemo to nadograditi da bude to pravi centar u BH. Pored opreme koja će biti osigurana kroz ovaj projekt, važnost projekta se ogleda i u razmjeni spoznaja među doktorima, ali i običnim ljudima, a sve u cilju što boljeg uvida u učestalost poremećaja spavanja. Srednja strukovna škola Oraš je iduće godine planira upisati više od 100 učenika u 6 odjela i to elektrotehničari i poljoprivredni tehničari po 25 učenika i po 1 odjel, te automehaničari, bravari, kuhari i konobari po 13 učenika odnosno po pola odjela za svako zanimanje. Prijave učenika u prvom krugu ljetnog upisnog roka primat će se u ponedjeljak i utorak 19. i 20. lipnja, a upis će se obaviti 22. i 23. lipnja. U drugom upisnom krugu prijave će se primati 26. lipnja, a upis će biti 2 dana kasnije 28. lipnja.
Učenici koji se ne uspiju upisati u ljetnom roku imaju priliku u jesenskom krugu 25. kolovoza u odjele sa nepopunjenim mjestima. Pratili ste još jedne vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz naš program.